Već duže vrijeme se u hrvatskoj javnosti provlači hipoteza da je predsjednik Republike Zoran Milanović ruski igrač. Neki teoretičari zavjere ili moderno rečeno stručnjaci idu toliko daleko da tvrde da je dosta čudan bio i slučaj iz 2007. godine kad je Milanović došao na mjesto predsjednika Socijaldemokratske partije nakon smrti Ivice Račana. I da je to možda već tada bio manevar ruskih centara moći. Na sve to dotični odmahuje svojom sve težom rukom i nastavlja kritizirati postupke zapadnih država prema Rusiji i njezinoj specijalnoj vojnoj operaciji u Ukrajini. Ipak, i predsjedničko strpljenje ima svoje granice, a čemu smo nedavno svjedočili kad je prilikom preskonferencije i kratkog upita našeg reportera je li on doista ruski čovjek, predsjednik Milanović rekao da on s Rusima veze nema, nema kontakte, prijateljstva, baš ništa, a onda i dodao. Не понимаю, откуда они взяли, что я как-то связан с Россией? Я был там всего пару раз в жизни и ни разу не видел Путина. И я даже не говорю по-русски. Спасибо на пояснjenju.